Od juče se vodi velika borba za titulu jedinog preživelog i nagradu od 50.000 eura. 18 takmičara iz regiona upustilo se u avanturu života. U prvom izazovu cilj je bio dokopati se crvene marame. Njih 16 je u tome uspjela, a Nevena i Aleks očekuje neizvesna sudbina. Nastala spontano, odnosno kroz niz razgovora, znači pročelnika za kulturu kolege Ivana Šarara i njegove ekipe sa mnom i sa, znači, da tako kažemo, kolegama sa sveučilišta koji se bave ovim pitanjima. Vrlo jednostavno, poznavali smo se od prije i zapravo nas je tema poboljšanja odnosa i grada i njegovih kulturnih ustanova i suradnje sa sveučilištem zapravo zanimljivo. Na neki način shvatili smo da smo prilično zabrinuti oko studentskog angažmana i da naše impresije po tom pitanju zapravo su prilično pesimistične i shvatili smo da bi bilo dobro uistinu napraviti jedno pravo empirijsko istraživanje. Imali smo par fokus grupa u kojima su sudjelovali studenti i u kojima su sudjelovali dionici riječke kulturne scene, znači gdje se raspravljalo o tim nekim temama, o toj studentskoj aktivnosti na području kulture. I ti razgovori su poslužili za izradu anketnog upitnika kojeg sam, mislim, ja sam vodio to nekako sastavljanje upitnika i on je, znači, s tim upitnikom smo u istraživanje išli. Ono što je meni bilo nekako najžalostnije, možda imali smo jedno pitanje otvorenog tipa da studenti predlože čega nedostaje u gradu, znači kojih kulturnih sadržaja, oblika, tako dalje nedostaje, i 60% ljudi je pustilo prazno. A i ovih 30% odgovora koje smo dobili su jako neodređeni, u smislu koncerata fali ili takvi odgovori. To je nešto što meni onako malo bilo depresivno. Aktivnosti projekta USUD, odnosno projekta podizanja standarda studenata u području kulture, prijavljene su i na program Mladi na djelu, odnosno na mjeru sastanci mladih i osoba odgovornih za politike mladih. Projekt je odobren za financiranje u okviru tog programa i dobili smo sredstva koje su nam omogućili da provedemo aktivnosti, možda i u većem obimu nego što smo u početku planirali. Nakon što smo napravili empirijsko istraživanje i dobili nekakve tvrde materijale, da kažemo tvrde podatke, mi smo odlučili napraviti taj jedan širi, ekstenzivni dio, a to je, znači, razgovor sa studentima, odnosno radionice. Već u samoj suradnji preko Kvadrat inicijative gdje radim, upoznala sam dosta studenata koji su zainteresirani za kulturu. Nakon toga smo kontaktirali ljude sa kulturologije koji su odabrali za svoje dvije radionice studente i ja mislim da su to bili već dovoljni načini da se radionice pokriju. Te obje radionice u Dakobelog HKD-u nakon predstave Od koljike pa do groba od kazališne radionice Malek Rijeka. I zapravo to su bili razgovori sa publikom koja je došla na predstavu, a publika su uglavnom bili srednjoškolci. Kvantitativno bilo je puno ljudi, kao to možemo reći da je stanje zadovoljavajuće. Ali naravno da kad smo krenuli sa pitanjima o tome šta oni misle o kulturi, zapravo šta oni misle o kazalištu i to, se zapravo ispostavilo da jedna osoba od cijelog gledališta odlazi u kazalište više od jednom godišnje, dakle možda ide dva put, ne znamo. Mislim, na toj radionici su dakle postavljene otprilike ista pitanja, ali nažalost prema onome što je publika pokazala je ispalo da zapravo mi apsolutno ništa ne možemo učiniti, jer je jedna djevojka iz publike rekla
mi imamo 16 godina i mi sad, nas više niko ne može natjerati da idemo nigdje i mi smo, eto tako, zapravo ono, propali slučaj. Za kulturu našeg grada ne možemo učiniti ništa. A ne, ali mislim, ono, pa tako je što sad. Ja sam bila, moram priznati, na 3 radionice. Radionice su trajale cijelo jutro, odnosno od jutra do 3 sata. Ja sam svratila i moram reći, svaka mi za mene bila zanimljiva. Bila mi jako zanimljiva radionica koja se ticala razvoja publike. To je ono što zapravo nam je sad nekakav problem kojeg smo osvijestili, a to je to da nemamo i ne znamo kako razvijati publiku, da naši kulturni događaji nemaju studentsku publiku, a nemaju niti, da tako kažemo, općenitu publiku. I to mi je bilo strašno zanimljivo kad sam zapravo vidjela studente, mlade ljude koji svašta rade. Ja uopće nisam znala da oni čitaju poeziju po kafićima, ja nisam znala da oni organiziraju svoje izložbe, da pritom imaju problema itd. I zapravo smo shvatili da naši studenti jesu aktivni, ali da im je svakako potrebna određena potpora. Želim reći da bi puno manje ovaj usud zapravo bio zanimljiv da nije bilo ove sjajne promotivne kampanje koju je odradio studentski zbor. Zapravo moram priznati, uletili su neočekivano, iako su oni naravno bili dionici u cijeloj priči, ali kampanja Ne budi panj je danas zapravo, koliko ja vidim i od ljudi koji su na sveučilištu, izvan sveučilišta, postala nešto prepoznatljivo. Vidim da i neki drugi sada se nadovezuju na tu ideju, zapravo ne budi pasivan i tako dalje, ono sve što se zapravo htjelo poručiti, ali bila je svježa, bila je prepuna entuzijazma, bila je, ono što je važno, provokativna u nekim svojim dijelovima i mislimo da je to bio, da je to jako jedan važan dio usuda. Dobar dan i dobro došli u Drvarnicu! Zašto ne budi panj? Zato jer se... Imala na lageru 100 metara drva. Imala sam na lageru 100 metara drva, nisam znala kako ih se riješiti i onda sam rekla ajmo panjevi, idemo. Ne, to dozvijem, ajde, da, kako dobro, okay. Kako se zapravo, ajmo reći, panj je jednako drvo. Svi materijali su išli zapravo u tom smjeru, tako da su, znači, ajmo reći, plakati koji su u obliku nekakvih sjekira, gdje zapravo na svakom plakatu piše presjeci neznanje, presjeci inerciju, poduzmi nešto, aktiviraj se i budi zapravo jedna mala karika u lancu cijele priče o studentima. Uglavnom, nabavili smo te panjeve i onda smo napravili radionicu sa studentima i svim ljudima koji su uključeni u cijelu kampanju. Onda smo imali akciju širenja tih panjeva i to smo radili obično iza ponoći. Dosta je bilo neprospavanih noći i dosta je bilo angažiranja ljudi koji su trebali nositi te panjeve koji su bili poprilično teški. I tako, i onda sljedeća akcija kada su ti panjevi nestali, da tražimo te panjeve. Sa različitim oglasima gdje smo tražili da nam se ljudi jave, da li su ih vidjeli. Ja bih tu napisao panjevi, izronite naše panjeve. Ne, ili traži se Ronios da izroni naše panjeve. Biti zanimljivo, a sve se odvijalo po noći. Bila je interesantna kampanja u svakom slučaju. Jesmo uopće nešto otvorili pametno? Ono što također treba istaknuti je to da su studenti Akademije za primjenu umjetnosti također organizirali jedan zanimljiv gotovo performans na Korzu. Dakle, radili su na više štafelaja gdje su se izmjenjivali u svega nekoliko sekundi na način da su kružili svaki radeći na jednom štafelaju i tako stvarali biti zajednička djela. Doista je zanimljivo brzina i interes kojom je taj performans pobudio zanimanje među prolaznicima na Korzu, što svjedoči jednom veoma zanimljivom segmentu medijske posvećenosti cijelom projektu.
suradnji sa kolegicama Božidarkom Matijom Čerinom i Ivom Bašić-Derečin osmislila sam dvije radionice, jedna je Noć muzeja na svjetlu dana, a druga Ahte izložbe. Noć muzeja na svjetlu dana bila je osmišljena kao obilazak i evaluacija 7 izložbenih prostora grada Rijeke, a Ahte izložbe je više bila kao praktičan dio osmišljena, upoznavanje studenata sa prijavljivanjem i radom galerije Kortil. S radionicama smo generalno bile zadovoljne. Radionica Noć muzeja na svjetlu dana nije baš bila toliko uspješna jer imala samo 3 studenta su se odazvala, dok je praktična radionica Arte izložbe bila puno uspješnija i studenti su bili puno zadovoljniji, što bi moj zaključak bio da studenti više bi nekako htjeli nekakav praktični rad, ali eto je dalje na razmatranje. Bila mi je zanimljiva tribina o Studentskom kulturnom centru. Također, bila je jako zanimljiva, bilo je tu i nešto već eksperata, znači bili su i studenti, a bili su i profesori. Isto jako zanimljiva pitanja da li studentski kulturni centri se trebaju baviti pod pomaganjem i suportom što se prostora tiže, ili će to biti nekakva produkcija kulturnih programa. Znači jako zanimljivo, tko će proizvoditi te programe, da li to netko proizvodi za studente. Zanimljiva mi je bila radionica također koja se ticala kulture i medija tamo, koja sam bila, zapravo sam shvatila da postoji jedan cijeli svijet nekakve novih subkulturnih, medijsko-kulturnih događaja, da naši studenti rade nešto što zapravo mi uopće ne znamo. Dakle, mislim da je to bilo u tom smislu istraživački jako zanimljivo. Ali zapravo te su radionice pokazale da ljudi inače promišljaju i u kulturi i organizaciji i rade takve stvari, ono organiziraju. Samo to nekako nije doprlo do svih prije tih radionica. Doista, radionice jesu pobudile definitivno neki uspjeh, jer posjetio sam nekoliko njih i ono što jesam vidio, to je nekoliko veoma zainteresiranih pojedinaca koji možda nisu bili toliko aktivni prije što su upoznati sa samim radionicama, i naprosto sam vidio u nekoliko parova oči od njih jednu iskru, iskrene pobuđenosti, intrinzične motivacije za onim o čemu su radionice govorile. Pa dalje krv, znoj i suze. Pa nije, pa dalje bi, mislim da je USUD uzeo preveliki nekakav iskorak da samo na tome ostane. No, mislim da dalje isto treba ostati ta povezanost i ta suradnja. Ja generalno mislim da je potrebno neko mjesto, znači fizičko mjesto sa svojim digitalnim produžetkom koje bi trebalo predstavljati nekakvu ipak centralnu točku. Zato mi iskustvo i nekako znanje kaže da vjera da će se stvari organizirati same po sebi nije nekako urodila plodom. Meni se općenito ono najpozitivnije je što se priča nekako raširila. Ja sam očekivao da će biti opet puno skepse, ono klasična riječki, cinični odnos sami prema sebi, nikad ništa nije dovoljno dobro. Ali ja mislim da je sama činjenica, ja gledam feedback izvana, kad mi pozovemo ljude iz Novog Sada, iz Maribora, iz Zagreba, oni kažu, ono što vi stvarno to radite, uopće sama činjenica da smo uopće uspjeli, mi je super. Super mi je da smo dobili pare od EU, zato što jednostavno olakšalo nam je priču i diglo je na puno višu razinu nego što bi mogli bez tih novaca. I stvarno ono što mi najdraže je da sami studenti realiziraju da su preuzeli odgovornost. Dobro, evo, znači sad nam slijede ekspertni stolovi. Dakle, očekujemo da toj raspravi, istraživanju sad pripomognu i ljudi koji su u kulturi, koji se bave studentskim kulturnim centrima, koji se bave kulturnom produkcijom, koji su na uži ili širi način vezani općenito sa kulturom, ne samo u Rijeci naravno, nego i u drugim gradovima naše regije. I nakon toga nam slijedi javna tribina. Javna rasprava bila je izuzetno dobra i naravno ona nije mogla, niti se očekivala od nje da daje sve odgovore koje je projekt postavio. Međutim, ono što bih ja rekla je da je najznačajnije da je ona pokazala da se zaista uspostavio jedan konstruktivni dijalog u gradu između različitih dionika. Jedan dijalog koji će sigurno biti temelj za daljnje zajedničke aktivnosti i za vrlo konkretne akcije u području kulture i akcije koje se tiču mladih u Rijeci. Ono što očekujemo da ćemo vrlo brzo imati, znači, strategiju, znači jedan širi, da tako kažemo, strateški razvojni dokument što ćemo dalje i što ćemo poduzimati vezano za kulturu na sveučilištu, a naravno
vezano uz grad i nadamo se i dalje s gradom, jer nam je suradnja stvarno bila uspješna. Što se nas tiče, jako smo uistinu zadovoljni i presni što smo to tako uspjeli realizirati. I mislimo da ćemo u neko dogledno vrijeme imati studentski kulturni centar, barem kao nekakvu polazišnu točku, a onda ćemo imati taj studentski centar sa jako kvalitetnim kulturnim programima.